Ćemo prenositi znanje koje je poduzetnicima i obrtnicima, to je isto, potrebno prije nego ulazite u poduzetništvo i u prvoj fazi vašeg poduzetničkog života. Ono što je isto tako važno, trebate znati da za ovo 3 dana nećete naučiti sve što je poduzetništvo. Samo osnovne stvari, da sami sebe procijenite jeste li za to i što trebate napraviti, što trebate naučiti da biste mogli biti poduzetnici. Trebate znati da kad krećete u poduzetništvo, učenje nikad ne prestaje. Vidite, sad ćete imati prilike upoznati moje suradnike i suradnice, ima više suradnica nego suradnika, ovaj cijeli naš tim, koji će prenašati ta znanja o poduzetništvu. Kako smo mi stekli ta znanja? Ne samo da smo čitali nekakve američke knjige. Vi ste danas, sada, u Razvoj agencije Zagreb, u Tehnološkom parku Zagreb, to je dio Razvoj agencije, i okruženi ste poduzetnicima. U ovim poslovnim prostorima žive, rade i posluju male poduzetničke tvrtke. Mi smo, moji suradnici i ja, svaki dan s njima u kontaktu, svaki dan slušamo njihove probleme, zajednički ih rješavamo, razumijevamo, pokušamo razumjeti bit poduzetništva, i to što zajedno učimo, sada prenašamo vam. Evo, još jedan put kažem dobrodošli i sad ću vas upoznati sa mojim suradnicama i suradnicima. Dobar dan, ja sam Anita Brajković. Mnogi od vas su me upoznali prilikom prijave na seminar, jer moja je zadaća organizacija i priprema seminara. Na ovom trodnevnom druženju, odnosno interakciji vas i mene, odnosno mojih kolega, predavat ću vam na 2 teme. Prva je kako otvoriti obrt ili malo poduzeće, a druga, vjerujem vama zanimljivija, znači se kako predstaviti sebe i svoje poduzeće potencijalnim kupcima vaših proizvoda. Dobar dan, ja sam Saša Grozdavić, s vama ću na ovom trodnevnom druženju biti u 2 navrata. Danas ćemo proći zajedno temu od ideje do tržišta, na toj temi ćemo spomenuti manje više sve korake koje vas čekaju u vašem razvoju, dakle od ideje koja će se pretvoriti u proizvod, koja će izaći na tržište, pa ćete tamo se boriti sa konkurencijom, morat ćete pristupiti kupcu i sve vezano s to. Zadnji dan, u četvrtak, ćemo proći temu metodologije izrade poslovnih planova. Vjerojatno jedna od zanimljivih tema u kojoj ćemo pokušati objasniti osnovu izrade poslovnog plana, kakav je to dokument, zašto ga treba pisati, koje greške treba izbjegavati. Hvala. Dobar dan, ja sam Tamara Didak. Tema moga seminara je što poduzetnik treba znati o financijama. Ulaskom u poduzetništvo, svaki poduzetnik je reguliran i određenim poreznim regulativama o kojima ćemo mi pokušati danas više govoriti. Konkretni, odgovorit ćemo na pitanja, ona osnovna, da li osnovati DOO ili obrt, koje su razlike između ta dva pravna oblika, kako su oni porezno regulirani, dakle, ona osnovna pitanja, ući u sustav PDV-a ili ne. Također govorit ćemo o financijskim izvješćima. Što to konkretnije radi svako računovodstvo, kako koristiti informacije iz njih. Govorit ćemo o financijskim izvješćima, bilanci, računu, dobiti, gubitka, ali na način da u budućem poslovanju koristite informacije iz njih i znate ih iščitati, u konkretnom slučaju vi ih potpisujete i odgovornosti za svaki taj podatak. Veselim se druženju i hvala vam. I želimo da vi razgovaramo, da mi razgovaramo o vašim idejama. I svaki od vas, kad je došao ovdje, ima nekakvu ideju koja ga muči i želi tu ideju realizirati. To je najbolje mjesto da o tome porazgovaramo. Ako ne stignemo to tijekom ova 3 dana, jer ipak imamo predavanja i to su određene teme, i trebate znati, naša vrata su uvijek otvorena. Znači, uvijek se možete namjeriti i trebate znati da postoji u Zagrebu jedno mjesto gdje kad nazovete broj 366-7101, 366-7148-149-146-147, naći ćete ljude koji će s vama, budite vjerni ljubezno, sa razumijevanjem razgovarati,
razgovarati o vašim problemima i pomoći me koliko znamo i ne. Ono što ne znamo, budemo pitali. Pa ćemo opet biti u stalnom kontaktu i nakon ovog seminara, ja sam siguran da ćemo se vidjeti ponovno, jer mi imamo puno različitih seminara i naši prijatelji, mislim naši prijatelji kad ste ovdje došli, se vraćaju. I mi stalno ostajemo u kontaktu. Znači, krećemo.